Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje, cijenjeni slušatelji, u današnjim vijestima Kupreškog radija poslušajte. Usvojen rebalans proračuna na 16. sjednici općinskog vijeća u Kupresu. Federalno ministarstvo zatražilo hitan nadzor u hotelu Jablanica. Strava i užas u Hercegovini. Sin osumnjičen za ubojstvo oca, oglasila se policija. Večeras uz Dalića za oboljelu djecu Herceg-Bosanske županije i Boban, Šuker, Manđo, Vrsaljko, Olić, ali i Mate Bulić i Tiho Orlić. Jutros je u zgradi općine Kupres održana 16. sjednica općinskog vijeća Kupres, na kojoj je bilo nazočno 14 od 17 vijećnika, a sve odluke prema planiranom dnevnom redu su jednoglasno usvojene, a koje su se odnosile na izmjenu i dopunu proračuna općine Kupres za 2023. godinu i o usvajanju financijskog izvješća za period 1. siječanj 2023. godine do 30. lipnja 2023. godine. Kako je navela predsjednica povjerenstva za proračun, gospođa Valentina Lozančić, prihodi ostvareni do 25. srpnja 2023. godine su 2.414.000 maraka. Plan prihoda za tekuću 2023. godinu su 5.397.000 maraka. Očekuje se ukupni rast prihoda na 5.995.000 maraka, a razlika je dakle 597.720 maraka. Cijelu sjednicu općinskog vijeća možete poslušati na web portalu Kupreškog radija. Federalno ministarstvo rada i socijalne politike povodom prošlotjednog napada na uposlenicu hotela Jablanica uputilo je prijavu svim nadležnim institucijama da provjere i u okviru svojih nadležnosti izvrše nadzor u tom gospodarskom subjektu. Federalno ministarstvo rada i socijalne politike svoje nadležnosti crpi iz Zakona o radu i sva kršenja prava radnika proistekla nepoštivanjem resornih zakona jesu odgovornost ovog ministarstva, dok sam čin fizičkog napada izlazi iz nadležnosti ministarstva i postupanje u vezi s tim u nadležnosti je organa krivičnog gonjenja. Ipak, kako ističe resorni ministar Adnan Delić, ovaj nemili događaj uzrokovan je ranijim kršenjima prava radnika u vezi s neisplaćivanjem plaća, mobingom, iskorištavanjem radnika i nizom drugih prekršaja koje inspekcijski organi trebaju ispitati i poduzeti sve neophodne sankcije protiv ovog privrednog subjekta. Prema izvješću policijske uprave Ljubuški jučer oko 18 sati prijavljeno je ubojstvo koje je navodno počinjeno od strane osobe AP 1993. nad njegovim ocem VP 1959. Policija je odmah reagirala na prijavu te su na mjesto događaja upućeni policijski službenici policijske uprave Ljubuški te hitna pomoć Doma zdravlja Ljubuški. Dolaskom na obiteljsku kuću pronađeno je tijelo VP s vidljivim ozljedama koje ukazuju na nasilnu smrt uzrokovanu intervencijom druge osobe. Srce Livna za udrugu paraplegičara i oboljelih od dječje paralize, udrugu roditelja djece sa smetnjama u razvoju Puž, udrugu oboljelih od šećerne bolesti Krug i udrugu žena oboljelih od karcinoma dojke Bistrica posljednjih dana nogometnog kampa Zlatko Dalić u Livnu publika je bila najbrojnija. Razlog dodjela diploma, medalja, pojedinačno i skupno fotografiranje s izbornikom hrvatske reprezentacije Zlatkom Dalićem. Na gradskom stadionu Zgona večeras u 18 sati odigrat će se nogometna utakmica ekipa Veterani Vatrenih i Livno i Prijatelji.
Vatrenu ekipu čine igrači koji ukupno imaju 1278 nastupa za hrvatsku nogometnu reprezentaciju, a predvode je Zvonimir Boban, Davor Šuker, Mario Mandžukić, Josip Šimunić, Niko Kranjčar, Danijel Subašić, Šime Vrsaljko, Ivica Olić, Igor Štimac, Ivan Strinić, Mario Stanić, Dario Šimić, Joško Jeličić i drugi. Ekipu Livno i prijatelji predvodi Zlatko Dalić, a igraju njegovi prijatelji, veterani livanskih nogometnih klubova, pojačani s nekoliko bivših nogometnih majstora iz regije. Nakon utakmice na istom mjestu bit će veliki koncert na kojem će Livnjake i njihove goste zabavljati Ludvig band, Tarapana band, Tiho Orlić i Mate Bulić, a potom će uslijediti i koncert legendarnih Prljavaca. Tijekom večeri održat će se i donatorska večer NK Troglav 1918, pa će posjetitelji uz kupnju karte za utakmicu i koncert, čime pomažu u radu 4 spomenutih udruga, dodatno pomoći i ovom livanjskom nogometnom klubu. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.